Dok ovi vozači bez zaustavljanja prolaze pored znaka stop i prelaze preko pruge, kraj ceste se nalaze plakati na kojima slavimo heroje, zdravstvene radnike, vatrogasce, volontere, policiju, vojsku. Svako kršenje prometnih pravila potencijalna je prometna nesreća, a svaka prometna nesreća je novi težak zadatak za naše heroje. Bespotreban. Postavlja se pitanje zašto sudionici cestovnog prometa ne poštuju prometna pravila na križanjima gdje se nalaze zapušteni industrijski kolosijeci. U idućim primjerima prikazani su neki od važnijih razloga. Novi ležeći policajac je kao tableta protiv glavobolje. Ublažava bol, ali ne otklanja uzrok. Svaki dan ovdje prođe do 10.000 vozila bez zaustavljanja. Nitko od vozača ne zna kako se zove taj kolosijek. Ne znaju čak ni profesionalni vozači. To je industrijski matičnjak koji kolodvor povezuje s industrijskim kolosijecima. Taj pojam nije definiran u propisima. Njegovim održavanjem bi se trebao baviti upravitelj željezničke infrastrukture. Važan je za uslugu od vrata do vrata te podrška gospodarstvu u industrijskim zonama. Prolazi preko atraktivnog gradskog zemljišta pa je teško za očekivati njegovo osuvremenjivanje. Nepravilni prometni znakovi na njemu govore trebamo sustavno rješenje. Ako mislite kako će se ovi automobili zaustaviti pred prugom, varate se. U Zagrebu postoji više od 50 križanja cesta s industrijskim kolosijecima na kojima se nalazi 18 različitih rješenja prometnih znakova. Kad se malo bolje razmisli, na ovom križanju ne bi ni trebalo biti prometnih znakova, jer ovaj industrijski kolosijek nije spojen s teretnim kolodvorom Zagreb-Zapadnoga. Krene li se kroz Gradnje do Zagorske i Klanječke, moguće utvrditi kako tamo nema prometnih znakova. Tako dok na jednoj cesti autobusi javnog prijevoza prolaze pored znaka stop, na drugima se parkiraju cestovna vozila i odlaže smeće. Ovaj industrijski kolosijek je spreman za promjenu. Osim još jednog pogrešnog prometnog znaka, te biciklistice, vozača kamiona i nas koji prolazimo bez zaustavljanja, ovdje se može vidjeti uređeni industrijski pogon jednog od najvećih poduzeća u Republici Hrvatskoj. U takvim pogonima nalazi se preko 20 km industrijskih kolosijeka. Takva poduzeća vezana su za željeznicu. Njima trebaju tehnološki i tehnički suvremeni industrijski matičnjaci. Ovaj pješački prijelaz nalazi se u kolodvoru Sesvete. Za razliku od križanja na kojima nema prometa, ovdje dnevno prođe preko 100 vlakova. Svjetlo, zvuk, signalizacija je uključena, ali pješaci prelaze preko pruge i ugrožavaju svoje živote. Prvi kolosijek na koji se nailazi je zapušteni industrijski kolosijek. On ima zajedničku prometnu signalizaciju s ostalim kolodvorskim kolosijecima. Pozivamo vas na suradnju u traženju učinkovitih prometnih rješenja koje će sudionici cestovnog prometa poštivati. Mi imamo prijedloge.